Talijanski teretni brod Michel jedna je od najzanimljivijih turističkih atrakcija u Jadranu. Njegova nesretna priča dogodila se 1983. kada se brod nasukao u sjeverno od svjetionika Veli Rat kod Dugog otoka i već 40 godina skriva tajne. Govorilo se da su ga Talijani namjerno nasukali jer je bio star i htjeli su dobiti odštetu, a okolnosti nasukavanja, plitko dno, spašena posada i gotovo neoštećen trup idu u prilog tome. Gibbon je na njemu snimio spot za pjesmu Evapore. S vremenom je brod tonuo sve više, a snaga mora, vjetra i korozija učinili su svoje, pa mu je ostao stršati samo jarbol, no još uvijek se nalazi dovoljno plitko da ne moraš duboko roniti. Brod je čelične konstrukcije, dug 76, a širok 10 metara, nosivosti oko 500 tona. Kako se tebi ovo čini, jezivo ili uzbudljivo? Zaprati za još skrivenih pisara.